Sada je na redu poštovani kolega Raspudić, izvolite. Poštovani mandataru Plenković, o odnosu između onoga što se iznosi deklarativno i što se radi, točnije ne radi u praksi, navest ću samo jedan mali plastični primjer, nadovezujući se na ovo što ste rekli u govoru i što iznosite kao prioritet 5 u vašem programu, a to je da ćete posebno skrbiti za Hrvate u BiH. Hrvatski sabor je 14.12.2018. godine donio deklaraciju o položaju hrvatskog naroda u BiH. Unutar te deklaracije, amandmanom 2 kojeg je predložio HDZ, nota bene, unesen je članak 6. stavak 8. kojim se Ministarstvo vanjskih i europskih poslova obvezuje da će jednom godišnje podnositi izvješće Hrvatskom saboru o provedbi deklaracije. Vi nam predlažete istog ministra vanjskih poslova koji očito nije radio svoj posao. Ponavljam, deklaracija je donesena koncem 2018. Prošla je 2019., prošlo je pola 2020., nema izvješća u Saboru. Jeste li vi odustali od onoga za što se zalažete u deklaraciji ili u vašem programu ili je riječ o neradu i nemaru istog ministra koji nam predlažete? Hvala. Izvolite odgovor. Hvala vam lijepa poštovani zastupniče Raspudić. Meni je drago da ćemo u novom sazivu Hrvatskog sabora imati još jednog snažnog saveznika u jačanju politike RH prema pitanju ravnopravnosti hrvatskoga naroda u BiH kao jednog od 3 konstitutivna naroda. Vidite, ta deklaracija iz 2018. nije prošla konsenzusom ovdje. Bilo je političkih stranaka u Hrvatskoj koji nisu dali svoj glas za nju. Ja se nadam da ćete vi, a i vaša stranka, odnosno skup stranaka koje predstavljate, biti artikulirana i jasna u potpori Hrvatima iz BiH. A budući da ste i vi i ministar vanjskih poslova i europskih poslova porijeklom iz BiH, ja sam siguran da ćete naći zajednički jezik. Zdravka Bušić vodit će parlamentarni odbor koji će se baviti upravo tim pitanjem i vjerujte mi, nema zemlje koju sam više puta posjetio i nema zemlje kojoj smo više pomogli u protekle 4 godine nego što je BiH. Tako će biti i iduće 4 godine. Hvala. Poštovana zastupnica Selak Raspudić. Povreda Poslovnika, izvolite. Pozivam se na članak 238. Naime, govoreno izvan teme, nije mi odgovoreno na pitanje. Zašto u godinu i 8 mjeseci ste kršili vlastitu deklaraciju? Zašto lani nije podneseno to izvješće Saboru o provedbi, ni lani, ni 7 mjeseci ove godine? To je bilo moje pitanje, a ne dobre želje. Uvjeren sam da ćemo dobro surađivati na svemu što pridonosi tome, ali molim da mi se odgovori na pitanje. Kolega Raspudić, to nije povreda Poslovnika, predsjednik Vlade, odnosno mandatar u ovom slučaju, odgovorio je kako je smatrao primjerenim i ovdje se ne radi o povredi Poslovnika.